Veliki pozdrav svima. U ovom videu želim vam pokazati jedan jako zanimljiv detalj koji sam uočio čisto da vidite što se može događati. Nije garancija, ali možda bi se moglo događati. Prije toga idemo samo na brzinu. Naravno, tabla je tu, ništa bez table. Idemo na brzinu samo izvući još jednog dobitnika da damo nekome. Ovaj novčanik ima jako puno komentara po ovim videima. Recimo, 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 evo ovaj video. Ovdje ćemo ovaj video ovdje ćemo pauza. Ima li komentara? Ima. Ima, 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 ima. Ovaj, idemo označiti idemo prvo video. I idemo na comment picker. Miljan stanović što je dobitnik od prošli puta, pa je to ostalo. E, njemu smo već poslali, dobio adre, poslao adresu sve živo. Šalje mu se, ova adresa je kopirana. E, stavit ćemo, e, ovo ćemo staviti filter, znači da nema duplih usera, da ne može neko komentirati sto puta. 1 plus 3 je četiri. Idemo izvući komentare. Izvučeno ih je nekoliko stotina i idemo vidjeti ko će dobiti ovaj brutalni hardware wallet, cold wallet. Idemo, pretraga. Ajmo, ko je sretni? Zlatko Belić. Zlatko Belić, ti si dobitnik. Zlatko, javit ću ti se pa ćemo se sve dogovoriti da mi pošalješ adresu i na tvoju adresu šalju ovaj brutalni tangen Jungle Wallet, evo ga, evo ga ovdje, čisto da vidiš, znači brutalno, brutalno, za manje od 40 dolara zajedno sa poštarinom dolazi na vašu adresu, a mi se ovdje idemo baviti sa jednom lijepom temom, by the way, ovo je jako važno da shvatite, znači 20.00 večeras, točno u 20.00 YouTube kanal kripto teme ide video Ida video, znači, ida video i u tom videu ćemo dati pet nagrada, pet izvlačenja će biti, pet komentara, znači, jedan će dobiti 50 dolara u kriptu, dobitnik broj 2 će dobiti 50 dolara u kriptu i dobitnik 3, 4 i 5, ova tri će dobiti hardware volet tangem, znači imamo Pet izvlačenja u tom videu, video je točno u 8 sati i ovo nemojte propustiti večeras, nemojte. A mi sada idemo, idemo pogledati ovo, idemo pogledati što se događa sa Bitcoinom i koji je to detalj koji sam koji sam primijetio i ovo mi je jako, jako zanimljivo. By the way već je krenulo buđenje u Americi, neke lude stvari se događaju, već sam popratio sve te teme, već smo o tome pričali. Uh, što će se događati pratit ćemo, međutim ono što se dogodilo sa, sa Bitcoinom je nevjerojatno. Bitcoin je od jučer sa 20580 evo ga na 23500 je eksplodirao znači. 3000 skok u 24 sata vremena. Uh, opet je preko 1 trilijon dolara ukupan market cap, povukao je za sobom sve, mnogi su dobitnici ovdje, pazite imamo 14% skok u sat vremena. Evo samo u zadnjih sat vremena, uh, u zadnjih sat vremena je 5%, u 24 sata imamo 14%. Koji su dobitnici, samo da bacimo oko na brzinu, pa gledajte u 24 sata svi su išli gore, svi su išli gore, znači evo Cardano 12%, super, Solana 12%, Tron 13%, gledam samo ovaj preko 10, Litecoin 15%, mnogi su tu, znači dobro prošli. Što imamo od ovih dolje? 24%, znači Filcoin je išao, 26% Lido dao. Što još imamo dolje? Od ovih koje mi pratimo, koji su nama zanimljivi, Quant 7%, pa mogao je jače, ECP 11%, jako dobro, Apecoin 12% i nešto, Algorand 9% išao, e Graf 23%, Fantom 18%, lijepo ga je vidjeti među živima, tako da sve je to pokrenuo Bitcoin. Ovo je ono što sam sto puta govorio. Ko ne vjeruje da je Bitcoin lokomotiva, očito ne pozne stvari u kripto svijetu i kogod zapostavlja Bitcoin ne poštuje cijelu ovu priču. Ali idemo se sad baviti što sam ja to primijetio. Koji je to interesantan detalj ovdje u priči kad pričamo o Bitcoinu? Ja ne kažem i ništa na ovom videu i ništa na ovom kanalu, nije financijski niti kripto savjet, ja ne kažem da će se ova povijest ponoviti. Međutim, Ljudi, pogledajte ova ovdje dva dana. Odnosno tri dana ovo, Ovo ovdje što se događa. Danas, jučer i prekjučer. Identična tri dana smo imali ovdje 2020. godine. Identična tri dana. I onda kad neko kaže koliko će Bitcoinu trebati da ode negdje. Nema garancija. Vi ovdje na ome, samo na ovom čartu možete vidjeti da u nekoliko dana, sa ove ovdje cijene, on može otići na 40 tisuća bez ikakvih problema. Samo jedan pravi okidač, samo jedan dobar okidač. Kockat se s tim, hvatat ga malo gore, malo dolje, neko moje osobno mišljenje, nema smisla. Moje osobno mišljenje, ja ga kupujem po svim cijenama i ne zanima me uopće da li je on na 17 ili na 25, zato jer ja vjerujem da ću ga ja sa svih ovih razina dočekati gore na 50 60 70 i ko zna koliko to je opet moje osobno mišljenje na koliko ja vjerujem da će ići međutim kad vidite ovo što on može napraviti u par dana onda vam je sve jasno i onda znate onu najvažniju lekciju, Bitcoin se ne smije podcijeniti. Nikad ga nemojte podcijeniti. Bitcoin je taj, Bitcoin je ta lokomotiva koja vuče sve za sobom. Večeras u 8 sati, navite budilicu, vidimo se, nabacite tamo neki komentar, tada sudjelujte u dosad najvećem darivanju. Vidimo se.